Na novu tribinu, na podcast specijal posvećen NBA-u. Ja sam Vladimir Šagadin i veliko mi zadovoljstvo da mogu ovdje ovaj, na ovom kauču znanja pozdraviti Hrvaja Frančeskog, stručnjaka inženjera, Stevena Hawkinga. <laughs> Mene nije oko. toliko zadovoljstvo kod tebe, već sad u startu. Svojim... <laughs> I to je sasvim u redu. Ja nisam stručnjak, ali okej. Okay. Ja, ali mogu pogledat. Alemo. Ovaj, uh, imamo... Vidi se da imaš 70 godina s tim forama. Pff, apsolutno, boomer. Samo bumerski da najjač. Mora, ne, vrijeme da se prepustiš i kažeš da jesam. Ali nisam. Ovaj... Um... Mislim za sebe, boomer. A to, apsolutno. Imali smo pr a, prošlu, ovaj, smo pričali malo o tim traderima i tako dalje. Imali smo nevjerovatno fenomenalan tajnik <laughs> objave ovaj, podcasta. Ali, ali najbolje što je podcast snimljen i pušten je valjda tri dana poslije tako nešto zbog različitih uh, ja sam bio protiv da se, da se podcast uopće pusti van jer nije ne, ja mislim, bilo nikakvog smisla. Ja mislim da su oni s tradom čekali kao e, jesu ovi podcast, e sad, e, aj, sad idemo, da. tako da ovaj, uh, definitivno imamo ča i ostali smo dužniš pod navodnicima ali to je tako u medijima skuhate, ne, ne možete baš ispeć pa reći što se kaže nego ispečeš pa tako da definitivno nas čeka priča o tome priča nas, uh, čeka nas sjajna utrka na istoku, na zapadu ovaj, uobičajeno ništa novo, samo frka i to. Tako da predlažem da odmah počnemo. To bi bilo dosta dobro. To bi bilo dosta dobro. Dakle, a, trade koji je obilježio ovo sada springtime, Dakle, definitivno je to odlazak Hardena u Filadelfiju, mm. Ben Simons u Necima. Međutim, zadržimo se malo na Hardenu. Dakle, već u prvim utakmicama je, je bilo nekako vidljivo, jasno, ono, ovo o, o, odmašljaka, mm. a, u smislu da su njih dvojica dovoljno dobri i još ne uigrani, ali da tu sad ono, ono, monstruozno je, kao izgledalo, naš znači ono, opa, o, kontenderi ovi, moraju do finala. E sad, kako to obično biva, nakon par utakmica stvar izgleda malo realnije, ali mm. dalje je to sila. Yeah, da, uh, definitivno. Mislim, imali smo taj period Medenog mjeseca koji je trajao četiri utakmice, nakon toga četiri ne baš sjajne utakmice za njih ili mm. koliko već tri. Uh, vidi se odmah golim okom, nakon što gledate tipa pet minuta Philadelphia, što nas se to imam čadi, uh, njima je nedostaje od kako je Simons jel, odbio igrat, de facto startni play. Uh, Maxi je odrađivao tu ulogu na najbolji mogući način, ali Maxi je polivalentan igrač kojem paše nekada bit uh, heavy na lopti, bit, bit, jak na lopti, ali paše mu nekad igrat mimo nje, katat, otvarat se, jer tu može iskoristiti neke od svojih prirodnih sposobnosti, ko što su brzina, ko što je osjećaj za prostor i nije igrač koji ima najbolji dribling na svijetu, jel? Mm -hmm. e, I igra je tu malo patila, NBD je ima jako puno situacija u kojem je on de facto bio primarni play. -off. Mislim, već nekoliko godina viđamo te njegove e, akcije gdje on primi loptu na, na trici i to... I, i, I krene u dribling i prođe igrača do... i, i dijeli da. lopte ili napadne obruč ili... Ovisno tome, jel, o kakvoj se točno akciji radi, i kako je postavljena suparnička obrana. Sad sa Hardenom velik dio tih odgovornosti pada baš na njega. I to je uvijek bio pocijenjen aspekt Hardenove igre u nekakvoj široj NBA javnosti. Čisto zbog toga jer su se uvijek naglašavale, prvenstveno njegove mane, a onda njegove vrline. Mm -hmm. Carinjenje lopte, dribling, ulazi prekršaj, step back i tome slično. Ali Harden je uvijek bio jako dobar play i, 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 solidan sistemski play. Znači mogao si kroz njega vrtit, ne da si mogao, nego si morao vrtit čitav napadački sustav. E sad je u situaciji u kojoj je on već pokušao ući kad je došao u Brooklyn i u kojoj se nadao kad je došao u Brooklyn, da neće se čitav sustav morati vrtjeti kroz njega, mm. nego da će on moći biti dio tog sustava, da će moći ne nositi čitavu momčad na svojim plećima. Na kraju je ispalo tako u Bruklinu zbog karijevog odbijanja da se cijepi i zbog Durentove ozljede, da je opet mora nositi čitavu momčad de facto na, na, na svojim leđima, momčad koja je još oslabljena i kako se Joe Harris ozljedio. I sad je došao u situaciju gdje, gle, ne moram to raditi. I odmah se vidi uh, da postoji profit za sve igrače oko njega time što je Harden došao uh, u ekipu. Joel Embiid odjednom ima igrača koji mu može spustiti entry pas u reket uh, i to u sredinu reketa jer Harden je jako dobar dodavač kroz gužvu. Ne, ono, oprosti, njegove, njegove dodavačke sposobnosti, još od Rokjeca i to, Znaš, u pojednim trenutima je to bilo kao umjetnost izgledalo. Mm. Ono, ti si to o tom govorio kao ta geometrija. On, on, on fakat zna gdje je ko, da to ide na razinu ono, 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 tal, talenta, talentiranog džubreta, taj frajer fakat zna da. igrat to ono. Promatrali smo ga samo kao, ono, jedan na jedan, izolacija i... Da, frajer, mislim, naš. on je, a, s tim da je, druga stvar koja je funkcionirala u Houstonu, su uglavnom bili uh, rim ranjanje kapele nakon pika, na nekom short trolu ili na, na odlasku na, na Nekakav veli up i pa su korner, trica, neko je otvoren da ima možda malo bolje šutere, možda bi imao 12 asistencija po sezoni Ito, Harden to to. <laughs> uh, Ali ono, šutirali jesu jako puno trica uh, Ovdje je stvar nešto drugačija jer Ono, ima tog ima tog rim ranjanja, ima i dalje tih ulaza jako manje i, i nekakvog dribble drive ali ima jako puno tih entry dodavanja u post što je Embidu definitivno falilo. Mm -hmm. Jer čak i kad je Simons bio u ekipi, e, nije bilo nekakve pretnje vanjskog šuta i zbog toga su se obrane prilagođavale tim njihovim pikovima i tim njihovim dodavanjima. Sad je stvar ipak drugačija jer Harden predstavlja ozbiljnu opasnost da znači će nešto rokniti izvana i onda se, i onda je ta geometrija što se rekao je, je malo drugačija. Jeno. Puno lakše e, pronalazit ga jel, u, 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 u reketu. Jučer smo imali utakmicu između Filadelfije i, i Denvera koju je Denver na krap dobio nakon što su zakrenili debeli deficit i, i imali smo situaciju gdje je Jokić igrao jako loše prvo polovreme, onda je briljira mm. u drugom. E, Embiid je na toj utakmici, a tipično za njega, dobio je jedno šest ili sedam lopti u sredinu reketa i imao je otvorene šuteve otprilike sa, sa naila, sa linije slobodnih bacanja. On to, to? I on, ne, ono, ti ima se si situacije gdje mu je Harden dao loptu savršenu, i ti odjednom imaš bon sa Highlanda koji ima jedno 100 kila manje od tebe. I ti se zadovoljiš šutom sa, sa, sa polu distance. Meni je jasno zašto jer on je jako dobar realizator tih šutova, Ali brate uđi u post. Uviju, ne, uviju, od koš, Mislim, glupo je kritizirati igrača koji ima tri, preko 30 poena i odigrao je jako solidnu utakmicu i sve, sve to stoji. Ali ono, dojam je da Muharden grade toliko puno lakših poena nego da što je bio slučaj prije. Da ga to zbunjuje. <laughs> moguće, da, odjednom kao. Šta se, šta se, ovdje događa? Sigurno će biti to uigravanja, u međutim vidjelo se zapravo koliko, koliko je bit zna igrati košarku. Apsolutno. Ono, odmah ono, na, na, prvu, ono što su se skužili, baš je bilo, ono, da. Oh yes. Da. I za igrača koji je i dalje relativno nov u tom sportu, u odnosu na, na ljude koji su školovani od kad imaju 7 godina i kojim se e, određene mehanike i, i ponavljanja tupe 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 je stvarno pokazao to što kažeš ono izuzetnu inteligenciju za košarku razumijevanje i, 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 i zbog toga mislim da će oni harden funkcionirati dobro e sad postoje jel i neki drugi, e, drugi igrači koji su profitirali od dolaska hardena Uh, prvi je Mexic koji konačno može igrati tu svoju ulogu. Ono što je problem Filadelfije se pokazao jel, u, u ovom periodu je da im je klupa užasna tanka hmm. i da se na nju uopće ne može osloniti, niti malo. Imali su situaciju jučer da su opet starteri morali igrati preko 35 minuta svi, a dan prije su imali utakmicu protiv Orlanda gdje su igrali svi preko 40. Jer jednostavno naš, kad uđu ti, mislim svaka čast, ono, meni je Nijeng, dragi igrač i njima slični, ali ono, točno se vidi, vidi se taj pad i River za sad pokušava malo stegrat minute Hardena i Embida da, jel, dok je Embid odmara Harden je unutra i obratno, ali onda gubiš tu najveću snagu svoje mi, m, ekipe, a to je da gradiš prednost da su njih dvojica na, na parketu. Mm, mm. e, I Harden je odigrao par jako loših utakmica. Prvenstveno, najgoru je odigranu ono protiv Bruklina? Protiv Bruklina. Da. Ja. kako, kak, kak, kako, tj, mislim... Ta utakmica, mislim, ništa ne znači, a puno toga znači. Pa ništa ne znači generalno, ali znači zbog toga jer Uh, su svi bili napaljeni. I Durant napaljeno. se smješko se e. Durant baš neko... ne, mislim, gle, sigurno... Ali <laughs> to, je meni je to, meni je, to je ta srednjoškolska drama koju je, koju je ova, postala, <laughs> koju MB i postala. Gledam sad s urom, gledamo Buffy, jer ja nisam gledao Buffy, kad, pošto sam bio pre kad je, ovaj, kad je Buffy krenula da. i sad sam, ovoga, sad sam se srozao mentalno do te razine. Mislim, ne mislim da je Buffy loša, nego ja, ja, sam se srozao mentalno na razinu tinejdžera. I onda kao, ajmo, ajmo gledat Buffy, nisam nikad gledao Buffy, dobro. I ti njihovi nekakvi odnosi i ne znam, odnosi s tih srednjoškolskih drama kad sam ja bio klinac koji se sjećam, ono, Beverly i ne znam no. čega, to je to. To je, to su ono, to je, Televisa presenta je, je NBA. E, uh, i to je slično. Na, tako da naš ono, ali meni je jasno zašto se to događa. Jer ti da si, to je kao da si u nekom bendu ili nečemu ono. I sad neko ode u drugi bend jer se niste skužili i bla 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 i... I dezajnski I da. Oh. I tarapana. I još je neka cura zajednička umiješana u to i ono tamo. tako da kužim zašto je svima bilo stalo do te utakmice jer nije baš da su se rastali na nekakav lijep i dobar način i nisu pale neke teške riječi između njih ali okolo kole se dalo tu svašta naslutit i mislim da je ono, i Simons je bio nadrkan na, na Filadelfiju, to nije ne, ne. niti malo sporno i mislim da je Djoren želio pokazati svom novom su da su iza njega i da žele pobjediti iza njega ali htjeli su sasvim sigurno jeli, jeli dokazati se i ono, da je Harden budala i, i to i tako dalje i tako bliže i... Harden se tu nije napravio nikakvu uslugu jer je odigrao kriminalnu utakmicu. On, je i Embiid, kako su krenuli. Ja mislim da je Filadelfija bila tipa peta ili šesta po slobodnim bacanjima. Sad su treći ili drugi nakon sljedećne utakmice. Ne jer je Houston je prvi. Houston izvlači najviše slobodnih bacanja. Hvala, za, sa, e, sa, ja mislim da imaju 24,5 slobodna bacanja po utakmici i najgori su u realizaciji slobodnih bacanja Hvala, dobro. sa 70%. E, ali Filadelfija je treća, treća po, po, po slobodnim bacanjima, bar je bila sinoć, ne znam nisu skokčili na drugom mjestu, ja nisam da na nas gleda statistiku, ali ja mislim da su u top 3 po realizaciji, ili su prvi po realizaciji to... da gađaju 82% slobodnjaka. Što je dosta velika stvar, obzirom na to koliko ih izvlače. Ali pazi, kad imaš Embida i, i Hardena koji ti na svakoj utakmici izvuku 23, 4, 5 slobodnjaka i onda još ovi ostali što naprave, znaš da su oni Fantastični realizatori, ali u toj utakmici protiv Neca Harden izvuku dva na bacanja. Bio je užasno pasivan, nije napadao niti malo i... Kad gledaš čitavu njegovu karijeru, a, ono, vidi se ta određena tendencija nestajanja u, u važnim utakmicama. I sad je to pitanje da li je to psihološki, da li je to jednostavno splet okolnosti, ali, naša. ono, koja legendarna serija postoji da je Harden odigrao? Od početka do kraja, a fantastično, naš. ja još pritom mislim da ono, još, još tu ima još jedan, još nešto što prisnažuje ovo što mm. govoriš, a to je do rivest. Da. Gdje, ono, ti govoriš to, sad nije on taj kao šta je do rivest odigrao i te fore, ne, ne, ima on šta je odigrao, ono, gledaj, jel to, ono, k'o da su pretplaćeni da, da kiksovi? međutim, ovo se da, da kikse ono kako bi rekao, govorilo se i jani su da ima kompleks tamo kad, Jasno. Su ono, kad su ih već treću godinu zaredom. Ne, govorilo pa on, se Lebronu je... da ima kompleks. Da ima Također, ovaj, međutim, ovo sa slobodnim bacanjima, to je u naravi dakle momčad koja ono, ako budu mislim zdravi, njima će neuspjeh biti sve ispod finala konferencije. To su slobodna bacanja da se, to, to je to. Da, mi, apsolutno. A, međutim, a... kako to pomislim, gledam vam utakmicu. Gospodin Harris, malo ovaj, stoji tamo i k'on tam, ono, i da je njega sad još izvuć u onom playoffu, da sad on još zavrne ono šta on treba zavrnut u ugovoru. Da. A, a gle, teško je njemu jer on, on de facto sad kako je Harden došao i kako se stil igre promijenio on postaje četvrta opcija te mamčari. E To mi on on, a on je, on treća je sad, koja ne dokazana. On je sad lik koji je ono de facto nekakav catch and shoot igrač koji može dobiti malo više prostora uh, kada uh, je harde na klupi. Mislim, Max je bolji igrač, bolji realizator za, za, takvu vrstu košarke koju oni sad igraju nego Tobias ne. Harris. I ok to, ali onda Harris mora odraditi hrpu prljavog posla, mora reći ok, ja sam sad uh, lik koji će biti de facto glue guy ove momčadi, koji će raditi sve pomalo. Kako kad je Ginobili ulazio s klupe? možda da, ne u toj ulozi, ali ono, više, više, ne znam, Tejšon Prince u onim pistolsima, s tim da je, je Prince bolji igrač. Bar za to doba bio nego što je Tobias Harris trenutno, ali ono, to je ta neka uloga koju bi on, on treba imati u ovoj momčadi. I mislim, ne, čitao sam nekakav njegov intervju, on je definitivno rekao da mu to niti malo ne smeta i da će se vrlo rado prilagoditi, jer je istaknuo toliko svoju nekakvu najveću vrlinu, tu sposobnost prilagođavanja. I sve je to ok, ali znaš, ti kad se makneš van te top tih top pet igrača ostaješ dosta, dosta, dosta suh. Jel? I minute koje dobija Deandra Jordan su dosta zabrinjavajuće i kažem, čitava ta rotacija, pogotovo bekovska rotacija Filadelfije je jako tanka i to bi mogao biti problem. Mislim, generalno gledano kad uđeš u playoff srezat će se rotacija na osam igrača, ali Problem je što jel, tog šestog nadalje nije baš da su nešto pretjerano sretni i zadovoljni. Puno toga će, mislim, čitav play na istoku će ovisiti isključivo o mismečevima, mm -hmm. jer su sve ekipe relativno izjednačene po nekakvoj razini talenta, osim jel, Brooklyna ako, a, ako zaigraju. Mm -hmm. a, ali i, i zbog toga kažem ono, postoje sigurno neke momčadi koje će Fili više pasat, neke koje će manje pasat, ali to će isto tako dosta ovisiti o, o zdravlju svih, svih o, igrača jednom kada krene playoff, o čemu ćemo se osvrniti kad krene playoff. Nema, nema smisla sad, sad u tom. Ne, snimit ćemo, snimit ćemo, pred play-off. Snimit ćemo pred playoff i onda, će, i onda ćemo to emitirati. I, emitirat ćemo to kad završi play-off. Tu, Tako je. Tu Može. Epizod. Može. Ja sam za. Kad smo kod zdravlja, malo se počela, malo se taj narativ na istoku počeo ovaj, odvijati ono kao, Uh, Embiid, uh, Janis, ovo, ono, Harden je vamo došao, hit prvi, bla, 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 ono, i samo vratio se Durant na teren. Mm. Halo, ekipa. Ja sam se vratio na teren. Da. I bog me, vratio se na teren. Dakle, uh, u sadašnjom konstelaciji snaga, šta Durantu, osim vlastnog zdravlja, treba od ovog Bruklina da ode do velikog finala, da se ne zajebavamo, jer to je Durant. Ne, mislim, jer on, on kad je fit, jel on, mislim, htio najbolji? O, b, MVP, po meni. Da no, je ono? ostao zdrav kroz čitavu sezonu. Mislim, nikad ne bi dobio, sumnjam da bi dobio titulu MVP-a, čisto zbog toga jer je narativ takav, e, imaš Hardena i Karija, ili u ovom slučaju Simonsa, i Karija i Simons da. ne igra, a Kari igra svaku drugu. Ali svejedno, jedno, e, znači razina košarke koju on igra, nakon ove ozljede, je e, zapanjujuća. Mislim da je trenutno možda i najzreliji što je bio u čitavoj svojoj karijeri, iako onaj KD iz Warriorsa bimo što reći to, o tome. Mislim, kako je taj čovjek dobar? Da. Mislim jest budaletna. letno Ali ti, al konačno dana. da, ali konačno <laughs> počeo prigrlio je tu svoju ulogu, ono, mislim taj narativ oko njega da je on ono naporna naporna budaletina i troll i sad je ono de facto je hilko u u ovim u, u kečerima i to funkcionira prema van super e, a na parketu funkcionira besprijekorno. a e, je je najveće pitanje da li imaju sad dovoljno vremena, a mislim da nemaju da se izvuku iz Playina, jer jednostavno je razlika je prevelika i, i trebali bi jel dogurati do, do, tog šestog mjesta sumnja da će se to desiti. Uh, ali naš ono, čak i ako moraju proći proć play-in, Ja, ja, ne Jadna znam ko želi igrat. Ja, ne, ja ne znam ko igrati protiv njih, jer, jer lako je moguće u, to, prvom krugu, ako ostane ovako, mislim, teško je sad reći šta će se dogoditi na istoku, jer li, evo, Miami, reči... se malo, Miami se malo odvojio, oni no, su na 45 pobjeda. recimo ove tri momčani, da recimo to, i onda ovi prođu plen i dođu na ove. Četim, svaka je, svaka je, dakle... Jer ti možeš, znaš ono, može, ja, ja, mislim da će svako gled, gledat kako izbjeći kako izbeć Brooklyn, i sad je jel pitanje hoće li Brooklyn biti uh, osmi ili će biti sedmi, ali i <laughs> Miami i ko je već drugi, hoće to biti Sixersi, hoće to biti uh, Chicago, hoće to biti uh, Boston, hoće uh, to biti uh, Cleveland, kom još fali, još fali, fali mi i Philadelphia. Uglavnom, <laughs> Filo? Ne, ne, Filo sam rekao... Uh... Milwaukee mi fali. Da uh... će Milwaukee? <laughs> znači, konkura, ali, ali, ali ti, imaš, ti imaš u prvom kolu, dakle, šansu gledat ili Brooklyn-Miami, ili Brooklyn-Milwaukee, ili Brooklyn-Chicago, ili Brooklyn-kogod, i ja ne bih želio biti u koži tih možda, jer, jer, mislim, ali to je ono o čemu smo pričali već više puta ove godine, koliko je istok. Uh, su... Znači, Liga je zadnjih 15 godina pokušavala napraviti jako puno toga. Nešto je bilo kozmetički, nešto je bilo da se zamaže, uh, zamažu oči javnosti, nešto je bilo prvenstveno iz financijskih uh, pobuda, ali je mm. imalo drugačije reprekusije. Pokušavali su stvari taj nekakav paritet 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 o paritetu se priča već jako dugo vremena zapad je bilo malo na malo malo nastrano. Iz... ali, ali ist, istok je bio no. puno gori imao si, no. no. ima si jednu do dvije dominantne momčadi i manje više se znalo ok lebronove ekipe izlaze van ili prije toga Celtics sa, sa ovom trojicom i tako no. dalje i ima si znaš ono tri ozbiljne dvije ozbiljne ekipe na istoku tri ozbiljne ekipe na zapadu bog doviđenja jel ove godine taj paritet je postignut na najbolji mogući način obe konferencije. E, tijelomično zbog ozljeda, jer budimo realni da su zdravi Brooklyn Netsi su po talenta isključivo. ne govorim sad o organizaciji igre i to slično, ali su ono, iznad su svih. Clippersi bi isto imali što za reći da, da su Georgie Kawai zdravi i da igraju. A i ovako ali, od ali i samo neko, ma manje, od, manje, od Bruklina, ali generalno gledano ono, stvoren je taj niz jel, od 6, 7, 8 ekipa gdje svak može dobiti svakoga i to je još više na istoku nego na zapadu. Jer ono, ti imaš Miami kojeg ne možeš pocijeniti, koji igra jako dobru košarku, koji točno znaju što trebaju raditi s Poestra, ih je namjestio ne može ih namjestiti bolje, bolje Tyler Hero igra super košarku točno igrač koji nije trebao da se nadopune Lauri se super uklopio u tu ekipu imaš Milwaukee koji su lanski prvaci o kojima ne treba nešto puno pričati imaš Brooklyn koji je najtalentiranija momčad imaš Chicago koji je igrao super dok su bili zdravi i sad dok nisu zdravi to je malo lošije izgubili su čar protiv Kingsa jer su debili ali nije bilo, uh, mrzim ih imali su šansu se malo odlijepiti je dobro, nekaj, nekaj imaš imaš uh, Celticsa koji se dižu koji su totalno odradili drugačiju e, malo su da... ono svaka i, i, sad, i sad naš ono dolaziš do, do situacije da imaš playoff na istoku i, i prije bi bio ono Orlando Baxi, hoću to uopće gledat, ne da mi se to gledat, ono, gledat ću, trkat ću po mobitelu i ono, a, nek samo nek završi, ono, a, vidi Vučević ima double-double, jej. Double, Probudite a, me kod, na polufinalu, Da, ali sad je naš, ono, pr... play in, play in, Prvo play in, play in. Totalni kaos! pazi, kad se pojavio play, mislio sam, bio sam uh, da, da u strani gospoda LeBrona Jamesa, ono, ovaj koji to smisluje, potpuno, treba ga ispaliti sve, da, citira blana, ovaj... Play je spasio ligu. E, kao ono pa daj, ajde još na tavarte još koju utakmicu, još da ovo, da ono, i odmah taj play, je taj Plane, već prošle bilo zapravo, ne smijem propustiti kad je onaj... Ali nije, nije onaj samo to, nije samo bi to, da, da, da. Ali, nije samo to problem, nego je problem. A, nije samo to super kod Play nego je super kod Play što ti sad imaš te ekipe ko što je Sacramento, ko što su Pelicansi, koji bi odustali od, od sezone prije pri tri mjeseca. ono, u, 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 Oko Božića bi bilo već m, mogli bi mi po nekakav visoki pik. Sad nema. Sad nema je, toga. Jedni su možda ono da. kao da znaju jedna ili dvije ekipe. Houston i Oklahoma su odustali od, li, od, od, od pokušaja da se plasiraju. Vama su Pistons odustali. I to je to? Ha, ono. Mislim, znači, ono, Pacersi su jako daleko, ali... Pacersi su isto odustali da, na neki način. Ne? Da, može. Ali, kažem, ono, uh, play-in je stvarno fenomenalno i ovo sada već događa da ove uh, jaka imena, poput Lakersa ili sada nekakvog Bruklina. I sad sranje, buraz moj, ne zamisli ti kao, evo, drugi čaj, čadrali sezon. Svaka čast, mamci. Pred koga igramo? Bruklina. Oj, jebot. Da. Milwaukee također, s te strane, opet mi liči kao, bilo je tih malo ozljeda, pa su ovi igrali, pa su malo neko izgubili utakmicu, ali dobro, tu, tu je skor sve u redu je. I opet ono, vjerujem im za playoff. Mm -hmm. Jer nije ovo bilo ono satiranje regularne sezone i onda ono a, a malo da, da, da. ne, neprilagodba ne, ne play -off. Tako da, mislim da su mi oni ono još ono kad sad su igrali su protiv Gold, protiv Phoenixa sam gledao i to. Mm. jani Janis ono kad smo već kod Duranta kakva stoka. Jep. Ne, mislim, <laughs> ja, ja, ja o trubim već zadnje četiri godine i, i, tvrdim i branim ga i znaš koliko je napada on prošao zbog playoffa, napada koji su po meni bili većinom neutemeljeni, sigurno naš ono, on je imao taj problem što nije imao nikakav mid-range, nikakav vanjski šut, ali ono, svi ti porazi koje su oni, Pretrpili u playoffu nisu išli njemu na dušu, išli su ostatku momčadi, išli su prvenstveno na, dužu, na dušu Majka Budenholzera, ali prije toga su išli na, na dušu Krica Middletona, Bledsova, i, i a poslije i Holideja i budimo realni, naš, njih dvojica nisu odigrali nekakav briljantan playoff prošle sezone. I jedan i drugi su oscilirali jako, jako puno, i u seriji protiv Phoenixa su oscilirali jako, jako puno, ja nisam ih izvukao taj put. I sad, jel? Mislim, imao dva, tri ona mit, mitske slike koje jedan igrač ima jedan po pleofu i osvojenoj tituli. Mm. Ova je imao tri ključne banana, kucanje, ono, gdje imaš, imaš, imaš je naš će da se rastegao. Da, mislim, nevjerovatno je da se pred našim očima u tako kratkom roku, jer onda skužiš. Ovo, jer inače, kad ti naš djeca rastu, ono, odjedno, znaš, kol, koliko ti mali narastu, koliko, Svaki dan raste, ta sad, isti je ko <laughs> ali ovaj... Frajer je, pred našim očima, ono, najpoštenije. Dofatio se posla, našljako, i ono... Ne, ali vidiš tu, ono, čas. od početka <clears throat> njegove karijere, jel, pogledaj... Prvo, pogledaj fotke kako izgleda Janis kad je došao u ligu, kako izgleda sad, to nije isti čovjek. Ali stalno, stalno, stalno dodaje neka nova oružja, svoj arsenal. Sad ima čak i polupristojan nekakav ono, šut s vanjskih pozicija, ono se bolje mm. reći s poludistance. distance. A, vratio je nazad slobodno na tamo gdje je bilo kroz veći dio njegove karijere. Sad je samo pitanje hoće to biti u pleofu jer njemu u playofu postatak šuta sa linije pada, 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 pada i to pada za 20% što se ne bi smjelo događati. Ali ono, očito da je pročistio malo to, jer sjećamo se prošle godine onih odbrojavanja i ruganja jo, i tome slično, to pa, više, više ne. To je ključna slobodnjake na kraju. Je. Baš, je bilo, baš je bilo patos. Znaš, aj, kao, tako se završava aj, priča. Jel il, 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 grk ili nije tako, da. Yeah, aj, <laughs> aj, da je živi. Da, mislim, znaš ono, ne, ne možeš otpisati apsolutno nikog na tom istoku. Jer kažem, sve će ovisiti o match up najmanju ekipu koju bi najmanje išao otpisivati su oni. Što ne znači da im se ne može desiti da ne izlete u prvom krugu, jel? Da, da. Uh, mislim, kad, kad, sad, kad, kad, kad gledam te sve tamo naše parove i sve to skupo, ono, nekakav Toronto, Charlotte uh, i takve neke stvari, sjajne ekipa, ali ono, malo ste van fokusa, ovdje baš kuha, a definitivno su ekipe koje mogu zagoćati život. Apsolutno. Ne, ne, želim ih gledati. Da, da, da. Znači, evo, sad ono, dakle, bit će ovo... Cleveland, na... isto. Pff, čovječ. No. Ovaj, bit će ovo kao nomad. Bilo je ono jednom, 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 ti ćeš se sjetit, prvi, prvi krug na zapadu kad su svi išli na sedam. Mm. Neće se. Ne se, ne moraš. A Al, ono, znam. Bio je gust gledanja je, je, i to se išlo iz noći u noć. Sjećam ono, se, da. se, daš, playoff se tekme, pa onda nije svaki dan, nego svaki drugi, pa svaki tamo. Ovo je bilo ono kao, ono, što ono dokad će ovo tako, tako da, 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 se uvijek sanjam nekako zapravo da to gledamo na istoku i zašto ne? Zašto ne? Mislim, jel, pitanje je šta će biti jednom kad playoff krajine, ne mislim da će svaka o serija ići na sedam. Ali, Nemo, ali nije, nije, to poanta. Poanta je da su sve ekipe koje ulaze u playoff Konkurente. konkurentne i dobre. I dobro organizirane i imaju svoj stil igre. Imaju jasan identitet, manje više sve. I ja se ono, veselim se tome maksimalno. Bio, bio jedan... Čitao sam jedan tekst koji je zapravo dovodio u vezu ove nekakve, dakle, te uprave i GM-ovi su prihvatili nekakve iz Engleske nogometne lige, neki, sad pobrkaću, međutim, hoću reći, na tom vođenju o, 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 franšiza i na njihovom identitetu i ovaj, su neki ljudi napravili o, odlične Odlične poslove, mislim, jer ja pamtim, kažem, to što sam sad spominjao, to je bio cijeli niz ekipa i utakmica koje, nisi ti ogledat, ono, znaš, jes malo ranija, sad kad ti kaži Charlotte, New York. Što ne bih gledao Charlotte? Dobro, tu povla, tu povla. Ne... ne, ne, ne želim gledati New York. Što, što ne, ne bih gledao Charlotte, hoću reći. Charlotte bih gledao, New York mislim se ne bih više. Samo jedno pitajaci malo da, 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 taj, s tim, s tim, s tim istokom. Nixi i Atlanta, da li je to bilo ove rečivanje svojevremeno, pa sad, sad je zapravo to je to, ili si, ili si od Treja Janga očekivao ipak malo više? Očekivao sam više, ali to ne znači da nije bilo ove račivanje prošle godine. Prošle godine je tako mlada ekipa do, došla tako daleko iz de facto ničega. Je bilo jedno malo iznenađenje, bili su jako duboki, sve im se poklopilo kako treba. A, ove godine očekivao sam da će biti u top 6-7, da će biti otprilike tu gdje je Ipak ali desile su im se neke stvari i sa ozljedama i sa ulaskom u sezonu i sa Tu su mi Nixi malo krivlji. Ne, Nixi su katastrofa, ali od, Nik, od Niksa nisam ni očekivao da će, očekivao sam da će biti tipa top 10, top 9, 10, nisam očekivao da će biti ovako negledljivi, a sam očekivao pad 100%, to je mm -hmm. jedan kroz jedan. Da. A, nisu mi se svidjeli potezi koji su napravili u predsezoni, A, mislio sam da je Randall precijenjen prošle godine, iako svaka čast, zasluženo je ušao i, i u All-Star i dobio... Imalo ga se ušao zašto peto. precijeniti, da. ali je, ali, je ali pao je nazad na, na, na tu nekakvu, nekakvu razinu karijere što se moglo donekle očekivati e uh, postotak Tricama je pao za 10%, previše ono malo, malo malo se biti... saslanju na njega. Ono što kod Nixa veselim što što je R.G. beret uh, pokazao nekakve korake prema naprijed. Mislim da je dobro to što su doveli Kema Rediša baš iz Atlante za relativno malo uh, jer se radi o igraču na kojem treba i dalje raditi i ono pitanje je opet šta će oni Napraviti sa svojim Cap Spaceom što će napraviti u budućnosti. Jer znaš, ne možeš ti imati u 2022. Ekipu koja ima nekakve ozbiljne e, pretenzije i Julius Sanla kao glavnog igrača. E, I ti da tu za, zaslužuje određenu dozu kritika, e, iako po meni, on treba napraviti. NFL potezi unajmit nekog ko će biti baš čisto ofenzivni koordinator, da ja se on ne pača niti malo u napad. Mm -hmm. A, jer ono, to je... Mislim, ok, oni su ostali de facto bez svih svojih plejeva. Mm -hmm. I... Kožeš, Rose se sad ozlijedio, Emmanuel Quickly je nekakav sekundarni play sa klupe. Uh, ne znam, men, ono, ne da ih se gledat. U Kemba, Kemba Walkera su stavili na led i samim tim čitava organizacija igre, tečnost igre, su sve to, sve to jako, jako pati. Uh, možda sa nekim potezima mogu malo revitalizirati uh, tu ekipu, ali znaš kad ti gledaš taj, tu njihovu nekakvu razinu talenta koju stalno trubim i trubim i trubim, Ma ovo je njihova nekakva realnost. Jel? Jesu, jesu li oni talentiranija momčad, uh, čisto po igračima, jesu li talentiranija momčad od ne znam, Clelanda ili Charlotte ili, Nijek. ili Atlante? Nijek, samo su New York. Ne, jasno mi, ali to ne znači apsolutno ništa. Pa New York Knicks-i su ono, legendarnan klub. Oni su bili kvalitetan klub možda, koliko sad NBA postoji 70 godina, bili su možda 20 godina ako je jedan klub. Ako, da. 25. I to je to. Da, što mislim, opet kažem, nekad začudi to, ali to je, pa da to, tad kad krenu s tim tržištima i malim i velikim tržištima, tamo negdje New York i Los Angeles, ne, apsolutno. Mislim, New York je ono, košarkaški grad i ono, niksi su... Jel? U, u New Yorku je ono, po, čak bi rekao da je ono, bejsbol i dalje na prvom mjestu, što je valjda jedini grad uz Boston mm. u kojem je to slučaj. Iako se o tome da pričat, ali ono, niksi nisu puno iza, iza Jenkija, Po, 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 po po popularnosti. Jetsi i Džajnsi su, mislim, manje popularni, ono, imaju manje te nekakvog gradskog identiteta, možda i zbog toga jer ne igraju u gradu, mm. uh, nego, nego su to niksi i Jenkisi, pa čak i Metsi, ono, tako da, ono, kad, kad vidiš te, te snimke navijača i to ludilo i tu euforiju prošle godine i razočarenje ove sezone, to je velika, velika stvar, ono. Ajde, ajde ima šta. Ali ono, kažem, meni se ne da gledati, užasni su. Tako Naravno. da, šta činja? Da, ovaj, što se tiče, kažem, istoka, tu je, tu je, tu je stvar. Uveseljava me čisto, jer kad već gledam NBA, šta će biti. A dotle vrijeme na zapadu, isto ne vidim razloga zašto ne bude, play-in i play-off play ne budu ono, interesanti s tim da smo, ajmo reći, na, na to već navikli, a jedna stvar na koju smo isto navikli jest ovaj, taj, taj uh, izranjanje disfunkcionalnosti određenih ekipa a u ovom, u ovom konkretnom primjeru, dakle, mislim na Lakers mm. dakle, s jedne strane Lebron uh, igra kao stoka ostvaruje nekakve brojke, ruši neke rekorde i tako dalje a, i imao je jednu vrlo znakovitu izjavu nedavno što bi da ovaj da ni povratak okay, KV-a neće ovaj riješiti određene stvari probleme koje, koje, od kojih se pate. Pa, mislim, e nije u krivu. Odkud, odkud, odkud da počnemo sa Lakersima? hoćemo kronološki lapisan? Pa, da. A, okay. Jučer su igrali protiv Toronta i bio je jedan moment koji je objavljen danas na, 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 na svim mogućim mrežama, mm. a to je a, Imali su situaciju osigurati nekakav defanzivni skok, nikoga nije osigurao, došlo je do faula i Toronte tu dobio, znači Lebron je poludio u tom momentu i... Imao je on prije nekih svojih ono reakcija na terenu i kolutanja očima i tome slično, ali ovdje je baš bilo ono jebanje majke, sve po spisku, A, očito je frustriran do bola A, i bila je, bila je situacija u kojoj je išao na nekakav ulaz. Išao na nekakav ulaz i uh, prilikom ulaza je napravio crossover i onda je sa desnom rukom, s desnim laktom pogodio s jakama laktom u facu i sjakam se složio dole jele je, je položio i onda je tražio da se nje, za njega sudi faul jer mu je udario, u ruku. udario ga u ruku jel Dvala. to što ga udario glavom to nije bitno al uh, mislim da u tim reakcijama se vidi ta nekakva količina te njegove frustracije čitam ovom sezonom a s druge strane tko je kriv jel išli su slagat momčad po tome što paše uh, klač agenciji, što on želi i koji su njegovi pajdaši i prijatelji. Mislim, on meni djeluje kolik koji ono, igra ligu i uopće ne gleda druge klubove. Znam da nije tako, ali znaš, ono, stari ti je ti normalan. Koji ti je, bog? Ti ćeš zvat Rasela Vesbuka na početku sezone u svoju momčad, kad znaš da svaki put kad si imao nekakvog uspjeha je bilo ti još jedna ili dvije zvijezde i bum, šuteri sa strane, ništa drugo ti ne treba. Šta će ti Rasela bilo je malo malo neugodno gledat, Malo transfer blama je bio kod da režira Žerve Riki mm. Dakle, ovaj uh, počinje tekma. Ovaj tamo sam rekao prije tekme da on neće igrati sa da da ono da da mu je. Da to da to nema smisla da je tu vrijeme, da ono. Međutim hoće pokazat da hoće pokazati da on može, da on, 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 i sad počinje tekma. I sad ono ok, Lebron igra, igraš doda loptu i to, a ovaj, ono, pa dodaje, pa to, pa sve, neš, kao, ono, radi šta treba i kao, Lebron i oni igraju, ali to je sve kao, ono, sve bez veze. Ne, naš, malo, je... Malo neugodno, baš neugodno zagledat, malo, da ljudi, ono, dev, ajde. Znaš right. koji je postotak trice Rasila Vesbroka nakon All Star pauze? Sedam <laughs> posto. Znači, on, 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 on tricu Svake četiri utakmice jedan. A nije da ih ne uzima. A, ne, oni su, oni su totalno pogubljena momčad. A, razbijena vojska. To, to je sad samo pitanje ako bi slučajno neka ID se vratio, dokle oni mogu dogurati. Ne, ako se ID vrati. Oni, znači, ono što bi oni trebali napraviti po meni. Nadam se da će se AD vratit i da će se vratit na nekakvih 80-90% onoga što može igrat. Maknut Vesbruka uopće iz rotacije skroz. Znači reći kralju ti više, se, ti više nisi Laker. Nisi više član momčadi, gotovo je. Ne znamo što ćemo s tojim ugovorom jer nećemo, ne znamo kako ćete tradat. ali napravit ćemo ono što su Rokici napravili John Wallu ove sezone ili, ili Uh, Nixie Camby-Walkeru, ideš, gotovo je. I obrana. Obrana, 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 obrana. AD LeBron da divljaju maksimalno, idemo igrat uh, što je moguće više uh, nekakvu tranziciju, dolaziti napadat protivnike relativno rano u satu i to je manje više sve što oni u ovom momentu mogu napraviti od nekakvih prilagodbi. Fale im i za to igrači nećemo se lagati. Ali ja ne vidim da će sa ovim stilom igre i sa tim pimplanjem i sa... Jedine dvije utakmice koje su oni dobili od zadnjih sedam ili osam su bile utakmice u kojima je Lebron zabio 50 pojena. Tako da ne možeš igrat čovječ. Šta je on? Da. Tako da ona, disfunkcija je ogromna, momčad je loše sastavljena, povukli su skoro sve krive uh, poteze tijekom predsezone. Jedino dobro što su dovele Monka. To Osta... nije... To je Frankensteinovska momča. Baš, da. Baš Frankensteinovska ekipa u niko se ne slaže ni sa kim. Čak i Lebron i AD su ono fit koji je super za ako imaš, ako možeš igrati u tranziciju, ako ne možeš mm -hmm. u half kortu to nije najbolje što možeš imati. Ajde da ti sad tu imaš tri šutera ko što su, ne znam, setkari, i nemam pojma ko, pa ajde. Ali ne još. Ma mislim i opet, i opet, ja, e, e, ako se vrati i to, i opet zamislim nekog da ono, da oni prođu play-in ili da uđu u play-off i sve to skupa i da naletiš na njih. Ne, o, opet ne. Opet sranji. Ne, ne. Mislim. Kad imaš dva igra, Ono, ljudi sad se po jer je ozljeđen, jer ne igra, jer ovo, jer ono. Ali, ljudi moji, to je igrač kad je zdravo, on je top 10 u NBA-u bez ikakvog pitanja. Mm. I kako kaže da nije, nema pojma. Čekaj, a svoj je prsten? Šta, mislim, ja sam mislio da je nakon toga to više to moraš... Svoj je prsten gdje je mogao biti komotno, komotno je bogo, mogao biti MVP finala. Komotno. Šta nije bio ono? Ne, LeBron je bio. Ma ne. ja pamtim, mislim ono, da, da sad ono, ruku bi dao da je, evo višu, kad varate, vara sjećanje i Kužeš, odigrao je ono, čitav playoff je odigrao super i sad će ljudi govoriti, a, to je bilo u Bablu, a, posrećilo mu se jer su mu i šutevi s Lako je njemu lako, ja bi s Na. <laughs> ali nije ono, kužeš, Lik je sjajan igrač, samo je. uvijek je u tim nekakvim ekipama koje su skrojene, k'o da ih je slijepac skrojio će on, onaj oni pelikan se tu nije ličilo na ništa i sa i sa sam, i posle sa sa a, i, svim... a imena ono čudo i jebiga. ima tu nešto da ješ, baš taj, taj Frankenstein ne, ne, ne pravi se tako momčad to kao što je taj mm. doktor takozvani Frankenstein pa sklapo ono, čini mi se ipak da malo ti dijelovi tijela to tako dručije se malo u Pa, apsolutno ono. Ono što, je, ono što je problem sa, jedan od razloga zašto je ID toliko kritiziran, sad da se vratim sekundu na to, mm -hmm, je uh, sad imaš te neke visoke, super igrače mm -hmm. ko što su Jokić i Embiid, koji su super dribleri i koji si mogu sami kreirati šut. ADU treba neko da spusti loptu na high post, da se organizira akcija za njega i on je vrhunski realizator, ali on nije lik koji će kreirati, kreirati, kreirati. Uh, I to je jedan od razloga zašto ga se kritizira. Ali onda je će napravi sustav u kojem ćeš moći maksimalno iskoristiti njegove kvalitete, a ne dovesti lika koji ne može napraviti ništa s tim. Tako da ono, da, ne uklapaju se niti malo i dalje naš ono nije ti sve jedno ako ćeš morati igrati protiv raspiđenog Lebrona i, i AD-a koji ako uhvati ruku može dobiti bilo koga kažem oni, oni po meni ako hoće nešto napraviti moraju napraviti rez reći Franku Vogelu ovo je tvoja momčad Deba, recimo, što organizira je kako ti misliš da je najbolje, jer jednom smo već osvojili naslov s tobom, igrač, igrali smo po tvojim principima, da, imaš pravo, smo to opet, obranu, pravo. tranziciju, trice, do duše imali su karuza koji je super kradljivac, lopti to i tome slično, ali nema veze, i dalje se to može, ako je ID na 80-90% da može zatvarat reket, opet se to može igrat. Ne znam, ali frustracija je očito golema, Lebron je lud, i moglo bi tu moglo bi se dogoditi nekakav fizički nasrtaj do kraja sezone kako krenu. Jesi poč- gledaš li ovu Lakers? Jesam. Se... pogledao sam prvu epizodu i sad čak mislim pustiti da izađu sve pa da zbinžam ono, sve u dva popodneva. A, kao fora je super mi je režirano, vidi se da, da, ovaj lik što je radio Big Short i to da je, je on, ja mislim, umiješan u, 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 tu, priču, ali me neke stvari su me nanervirale do bula, ono. Ne, ne, Jerry West me do, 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 Ibera. Ono. Zašto? Kožeš, ti imaš, e, za one koji ne znaju, pričamo o seriju Winning Time, o, o izgradnji Lakers dinastije, odnosno Showtime Lakersa pod Jerry'em Bassom. Jer Jerry Wesko je generalni menadžer, pogledao sam kaže samo jednu, tu prvu epizodu. I sad je cijela stvar kako on ne želi da a, Magic dođe u lakers što nije baš istina. Istina je da je on preferirao Sidney preferira Moncrifa, a ne a Magica, ali nije bio ono, ne želim da Magic nikako dođe i kao i Šema je, on ne želi da Magic dođe u momčad jer ga podsjeća na njega kad je on igrao. E, zbog toga jer je i on isto mogao ono, dodavati za leđa i bio je super igrač, ali ništa nije imao od toga. Majster je osvojio naslov. 72. Njihova cijela priča o prvoj sezoni je kod da je on šest puta došao do finala. Doslovno ima rečenica, on je došao šest puta do finala, nikad nije osvojio ništa. Osvojio je fucking naslov, o čem vi pričate? On je ovaj. ovo je super, mi imamo neki tajming u, u genima. Mm. Onak, nije da je kriv, ali ono, ja u sebi umirem od da, ku, uh... Nisi gledao drugo. Ne, kušim da je, u, da je to u drugoj, drugoj epizodi. U drugoj epizodi. Otac u, u, u sepi iza tamo ono neugodne te mraja, mlati majku. Mm. I, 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 I na kišu čovječe izlazi mali dječak sa frizurom, bijelac, koji stiče loptu, plače po kiši i počinje je ubacivati od bijesa i u lupa s njom od poda. Ide epizoda o Jerry'u fucking best. Ne, sve pet. Mlek. Ali, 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 ne moš, ali ne ali, ne možeš ti... Pročite sam ja da, ono, Mislim, da, da u drugoj, da su u mm, drugoj epizodi je. to napravili. ali ovaj. ne možeš, stari, ne možeš ti imat čitavu A, sam, epizodu da ih to ne spomeneš. ima tu sad... Ide priča dalje i ono... Ima on je dijalog kad ovaj dovede reda. Da se mm. poznaje Vrbaha i da ga zamoli za to. Ono. Što se nije desilo? Gle, Koga briga? Mene. Znaš uh, zbog čega me... Znaš zbog čega da nije. me... Znaš zbog Sto posto. Jel znaš šta šta? Da, da je bilo? Je ne, nek, jel, jel znaš, znaš Jer ja sam pratio kako stvari, Kako sad o toj seriji... Uh, kako sad to pišu, šta rade i tako dalje. Ja toplo preporučujem. Bio sam užasno skeptičan. Prvih pet minuta sam gledao ono... Šta kao ovo je magic, pa će ovo sad biti džabar. Međutim, u jednom trenutku kad se to zarula... Jedna priča koja je poprilično ljudska je, ono, prokleti su, ja, on, ja, i sviđa mi Jasno meni da su iskarikirali maksimalno. Znači, ka karikature su likovi do Ibera, ono. Mm -hmm. Bar u toj prvoj epizodi, ja kažem, drugu nisam gledao. Pa, kažem, nastavljaju tim, ovaj, to i, ono, stoje prigovori, samo što Al, je tako proklet ono, i to je taj... Ne, na, na, zbog čega mene taj pristup smeta? Jedan jedini razlog. A, što klinci, generalno, a ja sam bio takav kuklinac, uh, nemaju tendenciju baš proučavati povijest. I onda, je... Kad je nešto, I onda kad je nešto prikazano iz povijesti, oni će to uh, gutat ko fakte. Ne, ono, jesi gledao Best of Enemies? Ma nisam, gledao sam ovu seriju. Ne, ne, moraš gledat Best of Enemies. Best of Enemies, ako ćeš gledati seriju, to je dokumentarna priča, bla, bla, bla. Ma ne, ne, dosta mi ovo. Nije. Kužiš, i, i, onda će ljudi imat potpuno krivi dojam o nekim igračima. I, mislim što, znaš, ono, nije najveća tragedija u ovom svijetu u kojem živimo, u kojem, ono, imamo toliko puno većih problema, ali ono, mene, pošto volim NBA i volim povijest NBA ja, i pogledao sam hrpu tih utakmica i pročitao sam milijardu knjiga o tim stvarima, ono, mene te stvari, ono, živciraju me. Jer, n, n, i naš zašto me živciraju? Jer je originalna priča, još bolje. Mislim... Totalno suluda i super i, i zabavna i napeta i ne moraš, ne moraš, ono, raditi te stvari. Ono što, ono što sam ovdje rekao... Zato si išao raditi tu priču jer je stvarnost toliko dobra. Da, ne, na trenutke neuvjerljiva. Ali, ovaj, bilo je tu, ima nešto što u seriji, kažem, mimo sad ovoga, dakle, malo se ulazi u taj sistem vlasnik, trener, generalni menadžer i sad ono rekao si šta hoćeš. Ja, i ja govorim vama šta hoću i vi kažete da ću ja to dobiti, da ja ne dobijem, da vi mene poslije govorite zašto nisi napravio. I sad ovaj dolazi veli šta želiš dobiti. Jer onda ovaj njemu, Jerry Westu, veli znaš ti se bojiš da ne dobiješ ono što želiš jer, će se, jer onda možda nećeš uspjeti. I onda ovaj nizad za iskuće 10 dana što u mraku i tako Love. dalje i super sve pet. Jako smiješno. Ali ovaj... Uh, tamo se pojavljuje i čer od Džerija uh, uh, Basa. I u ovoj priči, sada o se također pojavljuje Basica. Mm. I sad se malo gleda u te, u, u, kažem, to je bilo malo, pre, ono, zaviriš u te, u te backstage, taj ono, uh, jastozi i te fore, ovo, ono. <laughs> Kad Bas veli za Red Vibe, hao, neću pričati s tobom, dajte mu, ono, pla ja plaćam i to. I on ode kaže, dobar Weber, donesite onda i ja toga. <laughs> Uglavnom, replika, međutim, a, kako, to sad, znači, Lebron zamjera pelinki, zato što je doveo to što se oni nisu dogovorili, nije napravio to, a nikom. na njegovoj strani je gazdarica. Mm. I sad, kako, je tu Lebron može otići? Ja mislim da on ne bi išao baš iz Los Angelesa, iz Lekersa, s obzirom na producentsku kuću i sav postup. Ma, da mislim da, da to nije nekakav veliki problem. Ono. Mm. Bez da. U svakom slučaju ima, imaju, imaju parti na, na nekoliko stageva u Lakersima. <laughs> tako da, a opet to ti isto kod New York. Na tri flora. Šta će biti? Da. da. Na tri flora. Um, ono što, što, što uh, opet nakon leke, I, to, sta... I to super usklađena tri flora na kojem svira. <laughs> Čekaj, ne znam. Ti, a, a ti ne bi išao na, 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 na flor najrađe. <laughs> Total. To. Crow dance. Crow um, reggae i ne pa, znam, ono, imali industrial. Šta, imali li išta bolje? Naravno. Uh, ne. Apsolutno ne. Uh, jedno isto od, od, od franšiza koja tamo obilježava definitivno ovaj um, zapad, nisam prvo mislio pričati o Phoenixu, nego malo o Golden State-u. Clay Thompson se vratio. Um, kažem, igrali su ove godine, u ovo, ovoj sezoni, igrali su kao najbolja ekipa u, u ligi, a onda se pokazalo da su ipak ranjivi, jer svaki ranjiv kad ne igra Draymond Green, a, ova budala, mislim, igra, ono, to je već ono, neko izađe igrat košarku, Stef Kari izađe i piše pjesme, poeziju, već koji žanr želi da piše. Iako mu baš sad ne ide nešto u zadnje vrijeme, ali to nije bitno, svakom ne ide. Dakle, gdje, gdje su tu Golden State? Da li su oni onako oni kontenderi koji su bili u ovom pr prethodnom dijelu sezoni? Ne. Jer su stvari došle na svoje nisu... zapravo? D da, kažem to ono najviše ovisi o tome kakav će biti Draymond Green kad se vrati i kako će on izgledat kad su, kad, su, kad su zdravi kontenderi jesu ali nisu ne bih rekao da su onako zapanjujući k'o kad je sezona počela i definitivno nisu onako ko što su bili prije 4-5 godina. Dobro. A ono, više razloga za to. Viginsova igra je jako pala. Nešto o čemu se ne priča dovoljno. Od, kad, od, od All Star pauze na ovamo. Uh, učinkovitost mu je pala. Kari igra najlošu svoju sezonu do sad što se učinkovitosti tiče. Što i dalje zaprepašćujuće visoko. Ali ono, ima je taj period užasnog šuta koji je sad kao prošao. Klej ja sam iskreno očekivao ovakvu sezonu od klea od, od Thompsona jer ono čovjek se vratio nakon toliko izbivanja, bilo je ja mislim iluzorno očekivati od njega da bude na vrhunskoj razini. Ali je ovo sad sam zapravo htio reći. Pa ok je ono, mislim, Može on oscilacija bolje, ali... je puno, šut ga ne ide baš najbolje, obrana mrvicu klapa, a nije to onaj all star, all NBA Klično. igrač. Da. Nije to klej, ali ono, Bić. nije Lovim. to, nije to apsolutna katastrofa. Pa se oni, ono, i dalje drže to drugo mjesto na, na, na zapadu, pokušava iskoristiti sad ovo što Phoenix ne igra sa priljantnu košarku bez Krisa bez Pola i ono, pali jesu na to treće mjesto, ali i dalje su tu na koliko će, imaju 46, 47 pobjeda ja mislim, znači isto koji i Memphis. I sad je, jel, pitanje je gdje se zapravo želiš pozicionirati Na zapadu mislim da apsolutno je svakome cilj bit u top dvije momčadi, jer onda ne riskiraš to da u prvoj rundi moraš igrati protiv ili Donšća ili Jokića. Išao bi, ako si, ako si drugi, išao bi je trenutno na... Minnesota. Hm. Tako da ono, bit će dosta bitno kako će odigrati ovi koliko već imaju desetak utakmica do kraja sezone. Ali... Što se tiče nekakvog ono... Pozicioniranja za play mislim da je njima puno važnije to da budu zdravi nego, nego protiv koga će igrati u prvom mm -hmm. Da, uh, dotle spomenuo sam Phoenix. Dakle, ono, Chris Paul je car, apsolutni za mene, ono, stvarno, mislim, volio bi, toliko, sam bi volio da, nekako ta, da se domogne tog prstena jer i bez njega, ovaj, kako su oni oko njega digli taj Phoenix Suns i kako su oni nastavili, čini mi se praktički jedini, su nastavili samo igrati onako kako su igrali. Pa ne bi se složio s tim. Mislim da su još bolji? Ne. Nego? To, od kad se polo slijedio imaju... Do, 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 mislim, na sezonu. Aha, da, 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 I ono, bilo je, naš ono, kao, ok, ovi su opet u finalu. Mm. I sad ozgledi se Chris Paul, izbivat će, vratit će se. Malo sam gledao tu distribuciju, oni su to fino rasporedili sa tepike rolove po ova tri, tri tri igrača i sve to šljaka i tako dalje. I dobro se oni drže, iako nema Chris Paula. Da, mislim u ovih devet utakmica bez njega su dobili pet izgubili su četiri šta je ono ok nije ni blizu razine na kojoj su bili bez uh, s njim uh, ali ono to je momčad koja je manje više uzela ono što je imala lani nastavila je graditi gradit na tome čak su povećali čini mi se malo uh, i taj svoj učinak odnosno volumen sa poludistance jer su skužili da im je nje to Absolutna apsolutna snaga bili su dosta dugo bez itona eitonse se vratio i ejton je uh, sila na koju ozbiljno treba računat i to čak sad bi rekao na oba kratera Ena ona nije, nije on ono vrhunski defanzivac ali to što može odraditi može odraditi dosta dobro što, što jel bi moglo biti jako bitno ako naletiš na, na Jokića, ako naletiš na, na Sixersa -e i, ne znam, na, na tu Minisotu. I nemam pojma koga. E, ono. Phoenix je ekipa koju je apsolutno guž gledat. E, Uvelike zbog toga jer imaju lijepo dizajnirane akcije, imaju jasan identitet imaju načina na koje te mogu naštetiti na sve tri razine e, terena jel i, i oko obruča i sa poludistance i no. i sa trice imaju e, dosta fleksibilnu momčad koja ima hrpu mismeć rješenja e, meni su izgledali da će biti malo tanki na poziciji centra, to nije slučaj. Mm -hmm. Jeli i Biombo i McGee su odradili svoj dio posla u toj momčadi kad Daytona nije bilo i sad kad je tu mm -hmm. su još jači, e, imaju niz polivalentnih krila koji se mogu svičat. Znači, ono de facto ekipa koja nema nekakvu veliku manu, ono što je pitanje za, za Phoenix je ono pitanje koje se jako često poteže u playoffu, a to je kad imate seriju koja ima najboljeg igrača. Uh -huh. I Phoenix neće biti često u serijama u kojima će odgovor biti Phoenix Sunset. Uh -huh. Ali, uh -huh. ono, oni su tako dobra ansambl ekipa da im to da im to ne smeta previše, jel? Pa da, zapravo, mislim, teško je govoriti o nekakvim tim superstarovima i sad u razini superstara I sad reći, Phoenix, ono, nema superstara, ali, znaš, nema kandidata za MVP-a. Da, nema kandidata mi, za MVP-a. Bi je u širom nekom krugu, ali ono, neće ne, on. Iz respekta prvenstveno. Ali, mislim... Iz respekta prema njihovom uh, omjeru povjeda i poraza. Ali, da, ne, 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 neće on bit MVP kandidat. Mnogi će reći, gle, on nije ni najbolji igrač svog kluba, jer je tu Devin Booker. S, s čim se ja ne slažem, ono. ali... Da, resim, Ali ima argumenta za to. Ima mi tu jedna, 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 ta, na zapadu, sve, ne znam, to se tako potrefilo nešto, ali i, i slični su čak i malo fizički i ono... Mare, Mitchell, Buker. Mm. Pitanje gazdi... Ka, znači, ne znam ko je, ko, ko, ne znam ko mi je draži. Oni dvoboj, to, ono, revolveraša sa 50, ono... Majke, ono, da, sad kad dođem u kuću, opet će se da, da, i da, da. da. Mislim, i Buker koji je fakat, ono, na onoj reklami, frajer stane ispred crteža, ono... Kobija Bryant, pozdravi ga, ono, on može. Mm. Dobar je tip. Ono, ono, zmija je. Sviđa mi se. Ali, kao da sad tu postoji neki taj... Ok, znaš, jel li ono glavni igrač? Jest. You... U napadu. Da. Je li, da, kako bi rekao te... Ali nije najvažniji. E sad, to, to, to mi je malo taj... taj. O tome se radi. A, meni, kako bih rekao, legitimno je da biti ta, takav igrač. Mislim, mm. važnost, odluke i te fore... Ono, ali simptomatično mi je da niko od njih nije ono, naš DeRozan u Čikagu. polako ovo će biti moja ovo je moja ekipa. A, ali to je ono... Nisam se krivo nisam se bolj se upotrebiti. Da. Ali... A, taj zapadnjački, taj bekovski muke? Pa ne znam koliko su to muke, to je jednostavno jel, splet, splet takvih okolnosti da, da imaš e, e, ekipe koje su rađene, u kojima su najbolji igrači dva dua koja dosta dobro komplementiraju e, i jedan od tih igrača je bolji igrač, ali može uzimati sekundarnu ulogu ko strijelac. E, Iako, dobro, u juT znači i... je nešto drugačiji slučaj. Da, to je da dvoglava až zapravo u igri. Okay, okay. Mislim, Paul je važni igrač za, za, za Phoenix Sanse. A Jokić je bez ikakve sumnje važni igrač za, za Denver. I po meni je Gobert važni igrač za Jutu od, od Donovana Michela. Ali, ono, Juta je tu malo drugačija situacija, jer ako izvadiš Michela van, njihov napad se u potpunosti raspada, a ako izvadiš Gobera van, njihova ekipa se u potpunosti raspada. Što smo vidjeli u ostalom kod Jute, kad su obojica bila ozlijeđena, da to, naš i još se Ingles ozlijedio, i, i, pa su ga dajte, redali, da to. Da, riješili, malo to ono... Ali, ali ono, što se tiče što se tiče Phoenixa, nije to nužno loša stvar problem je što i jedan i drugi ono kad ih staviš na nekakvu vagu su jer nisu igrači u rangu Janisa, u rangu embida u, Mbida, u no. rangu jokića u rangu dončića no. nisu daleko od toga Chris Paul je definitivno bio na toj razini kroz svoju karijeru no. No. A, i sad je samo pitanje da li će im to biti nekakav minus kad krene playoff. prošle sezone nije bio sve do finala Hoće li biti ove godine, ne znam. Ali momčatki gledano, naš, ono, odigrali su fantastičnu sezonu. Da duše, imali smo toliko puno sezona prije, pogotovo na istoku, uh, gdje se ima ekipu koja je bila ono, Ubio. prva, ko što su bili, ne znam, sa Rozom i Nom, ili poslije, ovaj... Baksi. Uh, Baksi, ili prije njih Indijana. Tako uh, koji su, ono, ušli bi u play i onda Naletili bi na Lebrona ili na nekoga i dođenja, Do da. Da, bit će kažem, um, taj Phoenix i taj Golden State zapad se, zapad je naravno zapad, ono, uvijek gledaš play mm. zapada, to je već po defaultu, ne, ne propuštaš, ali čini mi se da, da, da je zapravo ta jednakost i da to svak svak zapravo da su svi nadomak kompletnosti. Mm. Da je to malo, ne, ne, ne izdvaja mi se niko kao ovamo na istoku, ali opet kažem, to isto vara jer u jednom trenutku kada krenem taj play to će biti show, evo ja, recimo Šta reći za Townsa, sinoć je odigla sjajnu utakmicu i ono Timberwolvesa koji je ono, ej, play-off yes. Pa, jesu li? Jesu. Ej, pa red Mislim, play pa da, no, vidjet ćemo biti u Ko je, sve u play -u. Ali, ali, koje, koje u, -u? U, staro, u, starom su play-offu, jer su sedmi trenutno. Da, ali I ono, ne vidim da će Clippers ili Lakers stići. Do kraja se Da, to mi vrlo sad isto rekao. Su, ono. dakle, Clippers i Lakers i su iza njih. I sad znam da ti sad... A, Lakers i, uh, su sad već četiri pobjede iza njih. To je puno. Da, a Lakers nemaju šanse, Oni su 11 pobjeda iza njih. Tako da, ono, Minnesota, pitanje je samo li Minnesota prestići Denver ili Dallas. Ili, pazi, oni su dvije pobjede u od četvrtog mjesta na, na zapadu. Malo sam, moram priznat, malo, malo, malo sam ono, bio lijen, malo sam, ono, kad si košarkaški taj, ono, pa pop, skužiš neke svoje grijehe i ono, nisam ih baš pratio, kužiš? Ono ja, sam jesam. Izlišao sam iz videokruga, mm. kad odjednom kao, e, ček, ček, onaj tip za kojeg govorimo cijelo vrijeme, znači ono, daj, bježi odatle, evo kako Davis otišao, ovo, ono. pa ode Vigins, pa i počne All Star. Mada, braći Korejcima, hvala puno, to mi je samo da moram malu digresiju reći. Kad je počelo glasanje za ovaj, All Star, onda je Golden State proglasio frajera iz K-popa, tog nekog korejskog, najpopularnijeg, ono, lepa brena iz Koreje. Ovaj, da on bude be, uh, medijski kao glasnogovornik i to. I onda je Vikings upao u prvu petorku zapada i ostao na ovu staru, ručno, prva petorka zapada, kaže, vidi što je napredovao. Gle, ono, mislim, mislim je Je, al, <laughs> ali, Kako se kaže on na je, on je ono, on je, on je bio realno rubni All-Star, ne bi All-Star sigurno. Da. da nije bilo, da nije bilo pokuranca iz, iz Koreje, ali znaš ono, svima treba takva podrška ne, ne bi niti odbio. No, ne bi. Pff. Ali, što se tiče pokuranca, ali kažem, Towns, ono što smo znali, dakle, tip, ovaj, sjajan, sjajan igra sa tim nekim malim minusima, malo obrana, malo ono, znaš, nemoj ga blokirati svaki put, daj, digni ruke i sačekaj ga, bla, bla. Ali ono, drago mi vidi da neko ono, dođe na svoje. Kli, da, uh, zaslužio je, uh, jel to se može reći u košarci, kao sad, da ovaj tamo nije. Ali svaki zaslužio je. Ma ne, mislim, tamo su super igrači i jedan od ono najtalentiranijih napadačkih visokih igrača u zadnjih 5, 6, 7 godina. To nije bilo sporno, ali i, i ova ova predstava koju je napravio jučer. Uh, nisam ni gledao, gledao sam Bullse, na, naravno. Nakon što se se vrati doma, mi sam saradaju... nemojmo, <laughs> Dobro. Ne ne. Ali uh, zabio je 60 poena, uh, dakle rekord sezone. Uh, niko nije zabio ove godine više od, od 60 na utakmici, Mislim da je 57 bilo najviše do, mm. do, do sinoć. Uh, odigrao je super utakmicu, ali Znaš, što je jedan bljesak koji se može dogoditi apsolutno svakome. A, mislim, ne baš apsolutno svakome, ali dobrom dijelu igrača. Ali to je nešto što je sad gurnulo El Malo Minnesota u nekakav krupni plan. Po meni su zaslužili dobiti krupni plan i ranije od toga. Jer igraju jako lijepu sezonu i od All-Star Breaka igraju izvrsnu košarku i sastavili su super potentnu mladu momčadu koja ima jasnu hjerarhiju, koja točno zna čija je što uloga i u kojoj su se razvili ti neki mladi igrači koji su druga ili treća godina, četvrta godina u ligi, koji su prihvatili svoje uloge i ispunjavaju ih na najbolji mogući način. Oni su ono što je Memphis u malom. Jel? Mm -hmm. Gdje imaš de facto jedno šest, sedam, osam igrača, koji su svi na jednoj solidnoj NBA razini, Memphis ih ima malo više da duše. Uh, ali koji svi mogu redom igrati NBA košarku. Jer nemaš, ono, tamo će tu biti uh, uh, apsolutna. Jel, prva karika i onma nakon njega Anthony Edwards. Fokalni igrač, da. Koji je fantastičan i Mali je, malo. napredovo je znatno u obrani i zna igrat uh, jako dobro i pick and roll obranu i denial obranu jedan na jedan. I... Kjer, govorimo o druga, druga, druga godina njegova, tako? Da. Ne, baš i u prvoj godini to odbrati kad, kad ima prostor da kucne. Ne, ne, njeg, mlad, on, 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 ima, on, ima, problema sa selekcijom šuta i malo sa, sa vanjskim šutom, ali ono, tu to, su sve, dječje bolesti. Folkljiv, da. Da, da. I to se, to se može riješiti. Di Angelo Russell isto malo luduje u nekim situacijama i tu bih moglo dosta pokopat, ali uzeo je, skužio je. Mislim da je skužio a govorilo se da su nešto u dobrim odnosima, da će to... On, kao oni tamo su super prijatelji, I, da. A, mislim, ih sad gledam, kao? nekad te priče, ipak kao viš ti, ovaj, se odraze prilično na... Mm. na sad, nisu oni dobri zato što su ova dvojica dobri frendovi, jer ima frendova pa <laughs> bijaju pa ništa. Tako Ali a, za Rasela mi se čini da se malo, na, malo naš, dobro mu je tamo, dobro se on osjeća, iako luduje ne, ne, je. Mislim, nije, nije, nije to ona razina košarke koja igra u necima možda, ali drugačija je struktura u ostalom ovaj momčadi. Ono što je super je da mu taj sistem i da mu ta hjerarhija definitivno pašu mm -hmm. i da nema, nema problema s tim da je on čovjek koji je ono primarni play, pa je malo realizator, pa je ono može preuzeti više tih, tih uloga. Dobili su doš, dosta od Malika bizlija ali igrači koji čine tu ekipu s toliko zabavnom i zanimljivom za gledat su, ono, osim jel, Tamsa i, i Enta, su mali McDaniels i, i, pogotovo Jared Vanderbilt koji je, ono, toliki gušga je gledat, dok, dok juri okolo, dok uletava u nekakve situacije, dok radi genijalne katove. A, baš je ono, Znaš, nije baš da ćeš trošiti nešto puno riječi na igrača koji zabija koliko 7 8 poena po utakmici devet maksimalno ali ali ček, leti okolo I, i svi igrači u toj momčadi, kažem ono razumju svoju ulogu ne pokušavaju igrati iznad svoje uloge i stvarati neke nego... Da i kažem, složeni su super i jako me veseli to što ćemo ih vidjeti u doigravanju. Nakon ono, dosta vremena, eto, Minnesota se, se vraća. Digli su, digli su garnetu dres u, u Bostonu. I znaš, ono, sjetio sam se, naravno, ovaj, živo onih NBA live koji su to godine bile kad smo po plejkama igrali i taj garnet, majku Ja se sjećam, uh, bio je onaj NBA countdown, ili ne znam kako se zvala, na HRT-u je išlo kao. Dobro. I, I... bila je jedna sezona gdje je ono, išla je špica i na špici je bilo garnet u dresu Minnesota kako blokira nekoga i šalje loptu jedno deset redova. Uh, van terena što je bilo ono, meni ko kao wow. Kažem, to, to, ima tih igrača koji ono, naš, ono uh, otkupe grehe svijeta i ono, ubilježe tu ekipu kao naš, ono, ono ono, oni su, nisu mi bez tu da popunjavamo broj, nego mi imamo se pla pravo plasirati u playoff, mi smo ekipa, ono, garnetova. Mm -hmm. Mislim, uh, pike roli umjetnost. Šta je, taj, šta je taj frajer, šta bi taj frajer radio od te ubitnosti, to je bilo, yeah. to su bile noćne more, ja se sjećam da sam uživao u tom užasu kojeg je on producirao, da se preko njega ono nije moglo proći. By the way, sad samo sinoć sam se baš sjetio toga i... Da i sad znaš ono, ne... nakon, nakon, a, nakon 20 godina šta ono, tam ili 15 godina koliko već, od 2008. kad je on otišao, uh, nakon što ta Minnesota nije bila ni malo konkurentna, ni malo interesantna. Uh, evo, ih, evo ih, opet i ovaj... Bi, I, bit ću, kažem. I mogli, bi bit, mogli bi biti, mogli bi biti zabavni. Samo jednu stvar, ovaj, kad, kad priča to o Garnetovo umirovljenju, Uh, I jesi gledao ceremoniju? Mislim, bar snimku neka Da, malo, nešto su, malo sam onaj. Uh, i bila, to, bila ona, bila kipu ona scena, da, ono. da, da. Bila je ona scena kad su se oni realan zagrlili nakon sto godina jer Garnet mu ja, je uvijek zamjerao što je otišao hit. blablabla, mm. bla, I onda je došao još i Paul Pierce i zagrlio ih. Isi ti koliko Paul Pierce sad izgleda ko Ronaldo? Koji? Debeli Ronaldo. Aha, nisam. Isti su. Dakle, da obratimo pažnju. Isti su. Obratite pažnju, mogu vas, na, Znači, fascinantno je, to, to, Pekaj, to, je... Paul Pierce... Paul Pierce se sad zdebljao malo... Aha, malo se... I sad malo je... I pustio malo kosticu... Malo su procetone... znači, kosticu... I to tamo, kosicu, i dakle, ko zubaj... Isti su, isti... Baš me, baš ne me vidio sam ovaj Perkins sa... Jo, koja je to budala, eh? ne. Neko, neko je, stavio neki dan, neki thread na, koji na redditu. koji sa lik, mi mile. Neko je stavio thread na redditu kao šta bi, kako bi Kendrick Perkins, kako bi izgledala njegova karijera danas. Znači, dvije sezone maksimalno. To bi bilo to. I onda ljudi, ne, ne, on je, ne, on je bio drvo. I u Grčku. I u Gršku, da. <laughs> On je dokazivo kao, pa evo vidiš, ako si jak, visok i malo znaš tu i tamo stati to, malo to, možeš, brate, evo i za prva, a Kendrick Perkins je bio startni centar u, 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 u ligi u kojoj je Nikola Peković bio startni centar. I radi toga je bio startni centar, je. Danas tako. ti igrači ne mogu igrat. Aha, znači to je, to je, misliš da, fakat, Nemaš. Da to su zadnji bili primjerci. Da, da. Da, i Peković, kad smo kod Pekovića. Pusti, ja sam njega na pleki, bi ja njega uzeo. Pa, normalno. Ono, sklupe, čovječe, frajer uđe. Neka pekan, dobar je pekan. Čeka nas, čeka nas prekrasan, čeka nas prekrasan ovaj, playoff. Takav, tako dobar playoff da mi ne možemo fulat tajminge. Jep podcasta. Potrudit ćemo se. Ono što, je sad, što sad isto počinje ovaj, i ono, ono miriši tamo, pogotovo je zamirisalo jer su svi ovi visoko rangirani sveučilišta fu, ono, izgubili, porazi su bili. Po, marš stiže. Ovaj, mislim, ja, ja ne znam imali smisla i sad govorite ne, o ne, Marš ne. nego stiže i bit će... Ono, bit će lom. To je meni u neku ruku praznik kad sam čuo neke ozbiljne ozbiljne trenere i ozbiljne igrače dakle koji su ono rekli samo, gledaj, ono košarka je March mednes i to se o, svaka tekno se snima gleda reakcije vamo tamo ta jer, jer divno je divno o... je jer je to je većini ljudi je to najveći događaj je... u košarci koji će biti i to je lijepo gledati ne to je to je super ako niste gledali March Madness a March Madness se gleda postoji način na koji se gleda March Madness to je da upališ utakmicu i onda je gledaš i onda kad završi okreneš na drugu i gledaš zadnjih 3-4 tri, tri, minute i onda samo gledaš završnice da, i samo, svake ule, utakmice ali a ono, ako imaš tih aspiracija analizirati nečiju igru ili, ili bavit se nekakvim skautingom i tome to slično March Madness je super zbog toga jer postoji tolika proliferacija ideja unutar uh, unutar tih 60, i kusur momčadi koji će biti u, u, unutra, da možeš gledati ekipe koje cijelo vrijeme igraju full court press, možeš gledati ekipe koje cijelo vrijeme igraju zonu, možeš gledati ekipe koje e, igraju nekakvu, nekakav read and react, koji pasiraju sve svoje akcije na flopiju, koji imaju post igru, koji nemaju post igru, koji igraju sa četiri beka. Znači, tolika je šarenilo uh, neki ideja. Je da ovaj, neki apsolutni favoriti su izgubili nakon 50 godina od nekih apsolutnih. Ono, Zaboravio sam sad da se uglavnom. Ovi ono raš gledavaju se ono nije Kentucky, nego neki ono prepoznaš dres. Ova druga ekipa skače, svi bijelci. <laughs> Znati, i takvu ekipu, ako hoću, ima imati takvi, samo bijelci igraju. Nisu baš konkurenti. Nema puno, da. Da. Mislim, ih je bilo. <laughs> Uglavnom, ovaj, praznik, jedan, ono, svemir. Ko, k'o kad u onom, onom, kad dođeš u onim uh, SF filmovima, u onu nekakvu veliku svemirsku bazu gdje dolazi sto svjetova. Da, da. E, to je to, to je ulazak to, da, da. unutra i bit će sve super. A počelo je, zapravo, vrlo dirljivo meni. A, posljednjom utakmicom Majka Žeževskog, legendarno Coach K iz Djuka, dakle čovjek koji je s nama prisutan još od tamo kad sam ja bio mlad, mlađi. On je bio trener reprezentacije SAD-a kad smo mi počeli to malo i pobiđivati. Onda je on prvi govorio, oni Popović i ovi svi. I jedan čovjek, ono, čovjek košarka, dakle, s čim se on može usporediti uopće? Jel postoji takav na svijetu? A, prvo zadnja njegova utakmica na domaćem terenu, normalno, bit će trener Djuka do kraja, do kraja godine, jel? I, da, to je zapravo zadnja u njegovoj dvorani i moram priznati, majstor, ne znam, nije, nije baš zaplako, ono, ali kad je Bilo uš... je malo, bilo A, je malo. Bo, ja sam plako. Jesi ja. bilo je no, no. dobro ti plačeš na sve, ono. A to isto, Pa... dok snimamo podcast <laughs> se rasplače tri puta. Pa kako neću? Ali ovaj, veliki, veliki uh, trener, jednom sam pričao, imao sam priliku pričati s jednim našim Ovaj, mislim, znao se kao fata ljude za vrat. <laughs> ovaj, veliki dule. I imao sam pričati sad, gledao sam uh, Križevskog, ono, ESPN Amerika je bio program, pa bi oni pratili tijekom sezone i sad ono frajer na treningu, dolazi s svojim igračima i govori kao molim vas, znam da imate ispite sada, ali ja bih vas lijepo molio da zaigramo malo košarku, da čujem komunikaciju u obrani i nakon toga se slobodno ići učiti, ja vas lijepo molim, kažem kolege malte ne i ovi fakat, ono, bla, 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 završi, pozdrave se i kao moramo učiti, idemo i to. I onako ja gledam te igrače, pa normalno da Križevski ne fata ove ovaj za, za, za vrat. Znaš ti kakvi smo mi dolazili, ono, da treniranje, da nama trener dođe i kaže, e, ja bih vas lijepo molio, <laughs> nema problema, frajer, odba. Dakle, imao, imao si te, ovaj, imao si tu divljinu, i te divlje naše, ono, naš, ono, ono, kontra sviju. A ovaj je bio, znaš ono, Majk križevski Ne možeš ti doći na Djuk, samo tako. A on je bio ra radno, on je bio, on je, naš radničko dijete i to. I otišao je na Djuk i ono, još je pojačao taj njihov, ono, mi smo Djuk, ono. Da. Pa gore glavu. Snobovština. I to su te, i to su ti programi. Mm. Dakle, o čemu mi govorimo kad govorimo o programu Majka križevskog to su desetljeća. To, to su... Jel' to regrutacija? Jel' to sto uvjeti? Je to je sve ono, da. Sve, koje, sve što proizlazi iz toga. Regrutacija, broj jedan, a, bez ikakve sumnje, a, uvjeti koji su ne samo igrački uvjeti, nego vjerojatno i uvjeti smještaja i opcija. I pa, ti kad završavaš faks u Americi, ti si dio de facto nekakve bratovštine, jel'? Gdje mm. znaš Bože. da će se uvijek netko pobrinut za tebe ako si diploma s tog fakulteta. Pogotovo ako si košarkaš i diploma s tog fakulteta. Tebi kad završiš Djuk, se otvara, ja, odnosno ne završiš, samo igraš na Djuku. Mm. E, tebi se otvara toliko ono, opcija u životu da je to jedan od razloga zašto je privlačno doći tamo. I u, na koncu konca je, s njim su počele ono, dolaziti trofeji i uspjesi i tome slično i ono čovjek je ostavio vrlo vjerojatno najdublji trag u, u, u college košarci. Ja ne znam s kim bi ga se moglo usporediti u, u, u nekakvim europskim uh, okvirima. Možda ako pričamo recimo o nogometu sa, sa Aleksom Fergusonom, čisto zbog Mm -hmm. broja trofeja iz ono, odgo... dugo vječnosti. Došao, odgojio izbog... da, da, i... i... Da, da, i, naš čitav sustav, to si ti, mm -hmm. čitav klub je jedan čovjek. Mm -hmm. e, tako je, i ono, veći si od svih igrača i tome slično. To je tvoja ekipa, ne da. Je tvoj nikad. Da, da. Bilo je, ka, mislim, kad su ono predefilirale slike iz, iz karijere, onak, a ah, fuck. Imao neko da nije, naš. znaš? <laughs> znaš, kad, ti, kad ti staviš, jel, koji su sve to igrači igrali za taj Duke, dok je, on, dok je on bio tamo, to je stvarno ono elita elite, tako da uh, ide u penziju. A šta to znači? Pa mislim, ono, za Duke sigurno puno jer sad će morat vidjeti kako će graditi. dalje. Već, već je tip yeah, ovaj, kao yeah, ovaj će yeah, on ovaj ove godine da. ga prati. Ja gledam kako sad ide ta prima predaja. Imali smo sada evo Greg Popović, vjerujem da će sigurno biti jedna od tema, naravno veliki pop, najviše pobjeda. I to je tano, toliko puno godina sa jednom ekipom gdje se može reći da je frajer ne samo odgojio igrače, nego kad se pogleda njegovo stablo trenersko. Da, da. Frajer drma ligom trenutno. Je. Popović na drugu stranu, to je tako jedna velika stvar. Ali zapravo, e, imali šta, dobro, ma ne samo ne, imali li što nego imali, imali plemenitije stvari, jer pazi, on je prije svega izgrađivao i ljude. To je, mislim... Čuki. Dobro, neki od njih su stvarno šupci, on. Tako da, ajmo, ajmo, ne Ajmo, To je Duke. Altrofej isto tu. Na, da, Mene Ma ne, mislim, ve, ono, velika stvar je što odlazi jedan čovjek koji je hodajuća povijest koleć košarke i olimpijske košarke. Apsolutno. To, to se isto kaže, on je bio taj, on je bio konekt onoga od kog smo učili i koji je skužio da sa o, one druge strane postoje te... A, a, Sovjetski savez, Jugoslavija, avangarde neke koje ono, ne ne, ovo mi trebamo. Znaš, to, to je veličina njegova. Nikad mm. on nije bio, on je najveći. Ali on želi biti i dalje najveći, dakle, uči, radi, primjenjuj i ozbiljno i ono da. tamo. Da, to Zavr je i, ono, to je, to... to je njegova veličina. On nije nekakav bio inovator nikad u košarci, ali je slično koji Popović. zna je prepoznat, trendove, znao je prepoznat inovaciju i znao se mijenjati kroz desetljeća, što je jako teška stvar. Pogotovo kad pređeš, jel, tu negdje 50 -u, 60 -u. Mm. Jako je teško, znaš, prihvaćati nove stvari i prilagođavati se. Jer obično treneri imaju nekakav jasan identitet, ko što je, ne znam, Rick Pitino ima uh, Furt mm, Press mm. kojeg uvijek igra ili, ili uh, Ovaj bog Behaim je imao u Siracuse u svoju zonu koju je cijelo mm. vrijeme igrao. Češće se događa da je, da je se građeno građan oko tih nekih principa i onda tražiš igrače za takav sistem igre. Ono kod Češevskog toga nema. On je lik koji će se prilagoditi svojim igračima i koji će uvijek tražiti nekakva nova rješenja, nove trendove i, i to implementirati u, u svoju momčad, Što je ono dosta velika stvar. Zanima me baš kako će teći to njegovo umirovljenje, jer nikada sad nisam vidio da je neko baš nestao. Mm. I znaš te, možda nešto brijem, sad ne znam da će se mu dati da bude komentator. Ne, ne Nije on taj? Ne, ne, ma kako je. Sigurno? Sto posto. Dobro. Ovaj, ali veliki, veliki, kažem, Coach K, Imaju li oni šanse ove godine, kažem, kad ima dosta vrlo, vrlo čudnih rezultata? Sad, što može biti opet, kad malo izvučeš te rezultate pred Marč Mendesom, da opet ono kao, ove godine će biti mrak, kao i svake godine. Jel mogu? Mogu li oni? Ne, mogu. To? Mislim, imaju Paula Bankera, imaju, ja mislim, četiri igrača kojima se... Predvide, predviđa da će biti pikani u mm. prvoj rundi ili ono, bar prva pa rubna druga da. na draftu. Uh, imaju solidno postavljenu igru. Pretrpili su nekoliko pacijerskih poraza. A, uh, ali generalno gledano ono, da definitivno jesu među, među konkurentima za naslov. To pa je iskreno ono je mislim, sporno. šta ja znam, ovaj, bilo sad ovako kad pomislim, pa onda kao, mislim si, pa dobro, ipak bi sad bilo previše očekivati da sad ono Coach K u svojoj zadnjoj sezoni uzme titul, al buraz, pa sad to mi snimamo podcast, no. a ne o kriketu je, evo, te sada sad neko prvenstvo u kriketu. Dakle, manš mernes, istog, čaj. zapad, ne znaš kućeš. Ne znate, kućete, samo, dakle, ne, ono, ne moš fulat sa podcastima koliko događaja ima. Ali potrudit ćemo se. <laughs> potrudit ćemo se. Tako da mogu nas očekivati opet. može Bojim se da se vidimo. Mahaćemo mahat ćemo prema onoj tamo strani. Hvala vam lijepo. Dođite opet. Dođi iti opet. Ćao. Je, vidit ćeš ove godine. Sad sam ko kraljica. Ćao. Ne, ja s tom kraljicom nikad ne znam ono kao. E, odjebite, odjebite, odjebite. Ili... Ćao, čao, ili odjebite, znaš, ne znam na koju stranu ruka. Mš, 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 mš. Hoćeš? Neću vam. Evo, zahvalan za počak. Vidimo se. Ćao ljudi.